59 i U pošti På po posthuset Gdje je najbliža pošta? Hvo er det Je li daleko do najbliže pošte? Hvor langt er der til det posthus? Gdje je najbližji poštanski sandučič? Trebam nekoliko poštanskih marki ja za razglednico in pismo. Kolika je poštarina za Ameriko? Koliko kosti Portoen se Amerika? Koliko je težak paket? Var tung her pakken? Mogu li ga poslati zračnom poštom? Can you send it with air Koliko će trajati dok ne stigne? Wo lange var det inden den ankommer? Gdje mogu telefonirati? Wo kann telefonira? Gdje je najbliža telefonska govornica? Wo den Imate li telefonske kartice? Habt Imate li telefonski imenik? Har du en telefonbog? Znate li broj za Austriju? Kender du Østrigs landekoder? Trenutak. Pogledat ću. Et øjeblik. Jeg ser lige efter. Veza je stalno zauzeta. Nummeret er hele tiden optaget. Koji ste broj birali? Vilken nummer har du tastet? Morate prvo birati nulu. Ska first